Spojit ćemo strujni krug prema šemi prikazanoj na ploči. Mjerit ćemo jakost struje, pri čemu ćemo tri puta mijenjati napon. Podatke mjerenja zapišite u bilježnicu, te zatim pomoću Ohmovog zakona izračunajte otpor. Prilikom prvog mjerenja možemo vidjeti da je napon 0,86 V, dok je jakost struje 102 mA, te možete uočiti kako žaruljica slabije svijetli. Sada ćemo promijeniti napon. Napon iznosi 2,16 V, dok je jakost struje 157,9 mA, te možete uočiti da žaruljica svijetli jačim sjajem. Treći put mijenjamo vrijednost napona, koja sada iznosi 3,42 V, dok jakost struje iznosi 198,6 mA, te uočavamo da je žarulja svijetli najjače.